ćemo danas govoriti o tome zašto se škole u Zagrebu neće obnoviti i ostalim razlozima nepokretanja obnove Zagreba, koji se prvenstveno odnose na to na koji način možemo iskoristiti sredstva iz EU fondova. Uvodno bih htjela podsjetiti što je fond do sada napravio. Kada gledamo plan izvršenja po aktivnostima u izvješću fonda, onda vidimo da je za njegov rad bilo planirano 500.000 kuna, a isplaćeno je samo 36.190 kuna za intelektualne usluge. Što nam to govori? Pa govori nam to da fond do sada nije ništa radio u cijeloj protekloj godini, jer se sama obnova nije uspjela pokrenuti. Dakle, svjedoci smo toga, ako to i usporedimo s onim ranim izjavama gdje se građani moraju poticati da se prijave fondu za obnovu, a to bi nešto trebalo biti što njima samima u interesu i što oni jedva čekaju napraviti, vidimo da sve stoji. Stoga je pitanje zašto stoji. Podsjetit ću također da su zakon podržale i lijeve i desne opcije. Mi smo jedni od rijetkih koji su od starta upozoravali da je problematičan i u danom trenutku nepotreban, jer samo odgađa početak obnove, kojega stoga nismo podržali. Njegova pretjerana ambicioznost, odnosno priznanje njegove neprovedivosti, priznato je u programu mjera koji je u suprotnosti s duhom zakona. Podsjetit ću također da je program mjera nešto što je na razini podzakonskog akta i on bi kao takav trebao služiti samo da totalno detaljnije pojasni neke stvari unutar zakona, a nikako da mijenja sam duh zakona. Javnog upravljanja grada Zagreba se očekuje u činjenici da su građani sami preuzeli inicijativu i potpisuju peticije za procjenu dodatne statičke otpornosti primjerice vrtića i škola. Do sada je tu peticiju potpisalo 4000 roditelja za 159 identificiranih vrtića i škola koji su izgrađeni do 1970. godine, jer su roditelji sami, između kojih ima i arhitekata, došli do spoznaje da su upravo te škole, bez obzira gdje se lokacijski one nalazile u gradu Zagrebu, najviše i stradale. Osim procjene otpornosti, dakle, traži se kompletna rekonstrukcija i promjena statike tih škola iz razloga što su i vrtića, dakle, iz razloga što su upravo te škole i vrtići izrazito nesigurni i oni traže jednostavno da njihova djeca, kad već budu poslana u škole i vrtiće, da jednostavno budu sigurna. Postavlja se pitanje da li nam se treba dogoditi jedna lakrila kada su u Italiji poginula djeca, iz razloga što su i oni išli prvotno sa ciljem da se samo poprave malo fasade, da se jednostavno malo samo ožbuka, međutim i dalje su objekti ostali nesigurni, što je dovelo do velike katastrofe u Italiji i zbog čega danas su se okrenuli ka jednom novom pristupu, primjerice jednim potresima.